Novi Marof, Udruga ratnih veterana Hrvatski domobran središnjica Zagreb na čelu sa gospodinom Nikolom Matičićem 2 autobusa iz Rijeke, Hrvatski domobrani Sveti Ivan Zelina 1 autobus, Hrvatsko društvo logoraša iz Splita 1 autobus, Kliški uskoci povijesna postrojba u Odori, Udruga specijalaca iz Domovinskog rata AB Vojka Šuška 1, Zagreb 1 autobus. Udruga Lučonoše Domovinskog rata iz Knina su došli pješice Ante Dumljak, Ante Nadmar, Tadić, Šutra, pjesnik. 2 autobusa iz Krugova, Župa Svetoga Ante, zahvaljujemo župniku i pozdravljamo župljane. Udruga Hrvata iz Bosne i Hercegovine do predsjednika Ante Ljevar sa 2 autobusa. 1 autobus Klub Veseli Posavljaci i 2 autobusa hrvatskih branitelja. Udruga specijalne policije Zebre Nova Gradiška. Zdruг udruga oko 300 hodočasnika, bosansko-hercegovački Hrvati Zagreb, Hrvatski ratni veterani 3. gardijske brigade Sokolovi, Hrvatski obrambeni zdruг Jasovka, Hrvatski obrambeni red Hor. Udruga Ličana Vila Velebita iz Virovitice, Udruga Ličana Vila Velebita iz Zagreba na čelu s predsjednikom udruge Željkom Radoševićem te Josipom Slunućem i Dragom Asićem. Oko 100 hodočasnika sa Raba s autobusom i osobnim prijevozom. Lička izvorna skupina Plješevica iz Zagreba, Udruga Hrvatska baščina iz Zagreba na čelu sa gospođom Jasnom Polić-Miliško i pjevači koji su nam se pridružili u našem zajedničkom zboru. Udruga Cetin, braća Hrvatskog Zmaja iz Zagreba, Barupa ženska klapa, Kut Bijelo brdo iz Zagreba, odlikaši iz srednje škole Biograd na moru sa svojim vjeroučiteljima i ravnateljima. Ponad Krvavskoga polja na kojemu je naš narod 9. rujna 1493. doživio tešku tragediju, ali i tragediju otrežnjenja, koja nas je naučila da se u obrani domovine i naroda trebamo osloniti u prvom redu na vlastite snage i na Božju pomoć. Primjećujete da ograda mnogima priječi pogled prema vanjskom oltaru koji je gore. Morali smo se držati granice naše parcele, ali je općina već dala u izradu projekt po kojemu će se cesta spustiti i tada će nestati te teškoće koju sada vidite. Vjerujemo da će to biti brzo. Budući da je crkva u prvom redu memorijalno zdanje u znatno većoj mjeri nego druge crkve u Hrvatskoj, a uz to ima također karakter nacionalnog svetišta, to njezino memorijalno obilježje željeli smo istaknuti u svim njezinim dijelovima. Nismo dakle pošto poto išli zatim da crkva bude arhitektonski proboj u suvremenom sakralnom graditeljstvu, nego smo nastojali, vodeći računa i o financijskim okvirima, da njezin graditeljski izgled i sadržaj budu što vjerni izraz naše vjere i kulture. Da po tim obilježjima govori svakom današnjem i budućem hodočasniku i posjetitelju. Želimo biti povezani s našim koljenima, jer jedino iz njih možemo rasti u onome što jesmo. Želimo nastaviti u duhu Branimirove godine, koju smo proslavili 1979. što pokazuje i natpis na portalu, a i uveličana kopija Branimirovoga zabata iz crkve u Sopotu. Ondje u originalu stoji Dux Croatorum, knez hrvatski, a mi smo stavili ovdje Martiribus Croatorum, hrvatskim mučenicima. Mogli ste vidjeti da ima prostor i za muzej i za knjižnicu hrvatskih mučenika. U knjižnicu su ušle knjige koje je Kaja
Pereković, hrvatska zatočenica, ostavila ovoj našoj crkvi. Tvrđavni izgled, što ćete vidjeti dolje, zdanja prema Hrvatskom polju želi izraziti braniteljsku crtu naše povijesti, a nipošto prijetnju. Svjesni smo da se ni to neće sviđati onima koji i našu obranu smatraju nečim zlim i nedopuštenim. Crkva je građena po nadahnuću crkve Svetoga križa u Ninu, prve hrvatske katedrale. Ne treba nas zabrinjavati što istodobno podsjeća na elemente bizantske umjetnosti. Što idemo dublje, naime, u prošlost, to više uočavamo kako se približuju ne samo vjerske prakse istoka i zapada, nego i umjetnički izrazi. Biće nam drago ako i ova crkva pridonese zbližavanju kršćana te kršćanskih i narodnih tradicija. Budući da su već poimence spomenuti ovdje ugledni uzvanici, neću ih ponovno sve spominjati, ali ih sve od srca pozdravljam i zahvaljujem im da su se ovdje nama pridružili. Dakako da to osjećamo i kao izraz podrške i ideji i projektu. Dakako da nam je svima drago što ovu službu Božju predvodi uzoriti kardinal Vinko Puljić, vrhbosanski nadbiskup i metropolit. Zahvaljujemo mu svi i želimo da i on u svojoj domovini sada, koja je naseljena našim narodom iste vjere i krvi, da i ondje ima uspjeha u napretku našega naroda i crkve. Pozdravljam i sve nadbiskupe i biskupe koji su u ovako velikom broju odazvali se na ovu proslavu. Srdačno pozdravljam svećenike i redovnike koji su doveli svoje župljane, redovnice, bogoslove i sjemeništarce. Pozdravljam visokog predstavnika hrvatske vlasti, predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Luku Bebića i sve ostale državne, županijske, gradske i općinske vlasti, naše domaćine, ličko-senjskog župana Milana Jurkovića i udbinskog načelnika Ivana Pešuta. Pozdravljam našu vojsku na čelu s načelnikom glavnog stožera generalom Josipom Lucićem i drago mi je da sam doznao malo prije da je i general Lucić zajedno s drugim generalima pješačio od Krivoga puta gdje je rođen i pokopan Damir Tomiljanović Gavran pa do ovoga mjesta. Dakako da to ima i više nego simboličan značaj. Pozdravljam sve branitelje i njihove udruge. Želim da branitelji na poseban način osjete da je ovo njihova crkva, što su oni i do sada na mnogo načina posvjedočili. Pozdravljajući akademika Milana Moguša, predsjednika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, pozdravljam i sve ostale koji djeluju na području znanosti i umjetnosti, posebno članove Hrvatskog instituta za povijest i instituta Pilar. Pozdravljam i sve ostale drage hodočasnike sa svih strana lijepe naše i iseljene Hrvatske, posebno stare i nove Udbinjane, to jest one koji su pred Svetu Luciju 1942. morali odavde pobjeći kao i njihove potomke, te Hrvate katolike iz Bosne koji su nakon Domovinskog rata ovdje našli utočište u okrilju Hrvatske države. Hvala ti, Gospodine, što smo tvojom pomoći uspjeli izgraditi ovaj hram zahvalnosti na čast svih naših mučenika. Neka se tvoj blagoslov proširi na nju i neka prati sve one koji će te ovdje hvaliti i moliti. A sada ćemo blagosloviti ovu crkvu. U projektiranju crkve hrvatskih mučenika surađivali smo s arhitektima konstruktora iz Zagreba predvođenim Marinom Balin-Fadejev, nadzornu službu u ime IGH vodio je Leonard Kvarantan, a izvoditelj radova je konstruktor inženjering DD iz Splita. Generalni direktor poduzeća Željko Žderić predat će sada gospićko-senjskom biskupu monsignoru doktoru Mili Bogoviću ključeve crkve.
Biskup zahvaljuje direktoru i njegovim suradnicima i ide otključati crkvu kako bi zajedno sa biskupom Puljićem izmolio obredne molitve i blagoslovio crkvu. Draga braćo, puni radosti skupili smo se ovdje da Bogu darujemo novu crkvu. Zato ga ponizno zamolimo da bude uz nas svojom milošću te svojom silom blagoslovi ovu vodu. Njome ćemo poškropiti u znak pokore i spomen krštenja, njome ćemo također oprati stijene nove crkve, a sada dozovimo si u pamet ovo. Kad nas vjera i ljubav povezuje u jedno, mi smo ta živa crkva poslana svijetu da bude znak i svjedočanstvo one ljubavi kojom Bog ljubi sve ljude. Bože, ti svako stvorenje izvodiš svjetlu života. Ljude obasipaš tolikom ljubavlju. Ti ih očinskom brigom hraniš, rosom svoje ljubavi od grijeha čistiš i Kristu glavi neprestano privodiš. Po tvom milosrdnom naumu, oni što grešni u vodu silaze, su umrli s Kristom nevini ustaju, postaju njegovi udovi i su baštinici vječne nagrade. Posveti ovu vodu, kad poškropi nas i stijenu ove crkve, to nek bude znak one svete kupelji što nas u Kristu opra i učini hramom tvoga duha. Daj da sa svom braćom što u ovoj crkvi slave kršćanska otajstva stignemo u nebeski grad Jeruzalem po Kristu Gospodinu našemu. Amen.